Svjetski dan prve pomoći obilježava se svake godine druge subote u rujnu. Ove godine to je sutra 10. rujna. Prilika je to za isticanje važnosti prve pomoći na globalnoj razini kao humanog čina. Posebno ovaj dan obilježavaju djelatnici i volonteri Crvenog križa. Sutra i u Slavonskom Brodu. Na tržnici u Slavonskom Brodu imat ćemo prikaz svega. Znači od pružanja prve pomoći, pružanja prve pomoći sa VD uređajem, zatim demonstracija, prezentacija svih aktivnosti vezane za prvu pomoć Gradsko društvo Crvenog križa Slavonski Brod, i u tome će nam pomoći oni koji su najvjerniji u svom učenju, a to su učenici i djelatnici medicinske škole uz naše djelatnike Crvenog križa. Pa evo, sve vas koji želite provjeriti tlak ili provjeriti razinu šećera u krvi, možete doći u subotu na tržnicu Slavonski Brod. I to je tek jedna od jesenskih aktivnosti Gradskog društva Crvenog križa, a posebno projekata koji su u službi dobrobiti svih građana. Ističe se već tradicionalni FEAD projekt kroz koji Crveni križ, zahvaljujući EU fondovima, osigurava humanitarne pakete za građane u potrebi. Naši korisnici, njih preko 2500, dobro znaju da su to paketi hrane i higijene koji su u jednom periodu godinu dana dijele osobama koji ispunjavaju te uvjete. Svi vi koji već do sada ste primali te pakete, pa i neki novi, i koji ispunjavate uvjete, a evo popisane su na našim stranicama, ili ako želite možete nazvati Crveni križ i provjeriti osiguravate li te uvjete, možete primiti te pakete. Crveni križ, podsjeća ravnateljica, kroz projekt financiran iz nacionalnog programa za želi skrbi i o brojnim građanima treće životne dobi angažiranjem gerontodomaćica. Evo, očekujemo evo, kao i sva udruge, uskoro i evo odluke za projekt za želi. Pa evo, javit ćemo svim našim korisnicima, njih je jako puno, na stotine zainteresiranih da koriste te usluge projekta za želi. Slavonsko-brodski Crveni križ se inače privremeno nalazi u prostorijama zgrade HŽ-a na križanju Kumičićeve i ulice 108. brigade u Malom Parizu pokraj podvožnjaka, jer je matična zgrada društva u Starčevićevoj u fazi obnove i rekonstrukcije. U tijeku je naš najveći projekt, to je senior klub. Građenje i rušenje dijela objekta je u tijeku. Evo, nadamo se da će nam i dobro vrijeme poslužiti tome da se radovi odvijaju na vrijeme. A uz redovite organizacije darivanja krvi svake srijede, Gradsko društvo Crvenog križa provodi i edukativne i preventivne projekte za građane oboljele od teških bolesti. U tjednu posvećenom borbi protiv tuberkuloze od 14. do 21. rujna, volonteri Crvenog križa će posjetiti bolesne od TBC-a na kućnom liječenju.